Hrvatska to iskoristila. Rekao sam, da vidimo kako se Đurić znači u ovoj situaciji, u malo panike odbrani Hrvatske, Đorluka. Pogleda gdje su saigrač, traži Stevanovića na lijevoj strani, ali se ga šalje tu loptu u aut. Ponovit će se, odnosno pogrešno izvođenje auta reprezentativaca Srbije, bit će lopta za Hrvatsku. Stevanović je to naravno želio što brže da odradi, vidjeli ste kako je ova lopta ispala i bit će za domaću selekciju. Naravno na poluvremenu naši gosti u studiju će izanalizirati ovih prvih 45 minuta.